U sklopu tjedna sigurnosti prometa na cestama i u agroservisu ovoj stanici za tehnički pregled u Virovitici obavljen je besplatni pregled vozila. Ove godine odaziv vozača bio je mnogo bolji nego ranijih godina. Točno. Odaziv vozila je bio kudikamo, veći nego prošlih godina. Bilo je negdje uočeno od pregledanih vozila oko 30% nedostataka, od čega najviše nedostaci su bili na kočnicama, ostalo je bilo na svjetlonim uređajima, signalizaciji itd. Ja moram pohvaliti i zahvaliti policijskoj upravi i prometnoj policiji te Radio Virovitici o informiranju vozača na ovoj akciji. Vlasnici motornih vozila uvidjeli su višestruku korist ovakvih akcija. Besplatno su provjerili tehničku ispravnost svog vozila i sa većom sigurnošću mogu se uključiti u promet. Koliko je važna tehnička ispravnost motornog vozila, dovoljno rječito govori podatak da je u prošloj godini na virovitičkom području 58 prometnih nezgoda nastalo zbog tehničke neispravnosti. Ovakve akcije taj bi broj trebale smanjiti na razumniju razinu.